se pa nećete nikad cinkat jebom. Ajmo dalje, dečki. Evo, priđite samo malo bliže. Sestre, danas smo se okupili po 20. puta da bi odali počast ovome čovjeku koji je u najpresudnijim trenucima se našao na mjestu predsjednika ove države, za koga možemo reći da je i tvorac ove moderne države, koji je u onom vremenu kako je bilo i poznavajući naš narod kakav jesmo, uspio objediniti i smiriti sve te unutarnje razlike, stvoriti jednu snažnu vojsku, osloboditi trećinu Hrvatske.